Volontiranje je temelj aktivnog građanstva i društvene solidarnosti. Ono jača zajednice, potiče angažman građana i omogućuje razvoj vještina. No bez sustavne podrške njegov puni potencijal ostaje neiskorišten. Prema istraživanju iz 2023. godine, četvrtina građana starijih od 16 godina volontirala je barem jednom u životu. No od 2020. do 2022. volonterski se angažiralo samo 11% stanovništva, među kojima prednjače mladi. Iako volonterstvo u Hrvatskoj ima velik potencijal, suočava se s brojnim izazovima. Većina angažmana je povremena i kratkotrajna, dok je dugoročno volontiranje u padu. Dok veći gradovi imaju razvijene volonterske centre, manje zajednice često nemaju dovoljno resursa i podrške. Organizacije koje provode volonterske programe oslanjaju se na projektno financiranje, što otežava njihovu dugoročnu stabilnost. Iako postoji potvrda o kompetencijama stečenim kroz volontiranje, poslodavci i obrazovne institucije rijetko je priznaju. Također, volonterske prilike nisu jednako dostupne svima. Osobe s invaliditetom, mladi iz ruralnih područja i druge skupine u riziku od socijalne isključenosti često nailaze na prepreke u sudjelovanju. Za sustavni razvoj volontiranja potrebno je djelovati u 3 ključna područja, a to su zakonodavni i strateški okvir, operativna podrška organizacijama i bolja promocija volontiranja. Prvi je korak usvajanje nacionalnog programa za razvoj volonterstva, koji će osigurati dugoročne ciljeve, stabilno financiranje i bolje povezivanje volontiranja s obrazovanjem, socijalnom skrbi i kriznim volontiranjem. Drugi je korak jačanje infrastrukture volontiranja. Volonterskim centrima treba osigurati edukaciju, tehničku i financijsku podršku, a koordinator volontera treba biti formalno prepoznato zanimanje. Potrebno je pojednostaviti administrativne procedure da bi se organizacijama olakšalo provođenje volonterskih programa. Treći je korak bolja vidljivost i inkluzivnost volontiranja. Potrebne su javne kampanje i suradnja s medijima da bi volontiranje postalo prepoznatljivije. Obrazovni sustav treba snažnije uključiti volontiranje kroz školske volonterske klubove, učenje zalaganjem u zajednici i priznavanje kompetencija. Osim toga, ključno je razviti prilagođene programe za osobe s invaliditetom, dugotrajno nezaposlene i starije osobe, kao i poticati digitalno volontiranje da bi volontiranje bilo dostupno svima. Da bi volonterstvo postalo ključni alat za jače i održive zajednice, nužno je zajedničko djelovanje svih dionika, donositelja odluka, organizacija civilnog društva, obrazovnih institucija i poslodavaca. Sustavna podrška, bolje financiranje i prepoznavanje volontiranja kao društvene vrijednosti omogućit će Hrvatskoj da u potpunosti iskoristi potencijal volonterskog angažmana. Sada je vrijeme za djelovanje. Osigurajmo volontiranju podršku koju zaslužuje.